Završetkom Drugog svjetskog rata očekivalo se da će stvari ići bolje, međutim, za same stanovnike Lastova stvari su se pogoršale. S jedne strane, promjenom režima, s druge strane, dolaskom vojske koja zauzima otok i proglašava ga, dakle, prioritetom za vojne svrhe, izgrađuju se objekti, umanjuje se sloboda kretanja, tako da Lastovci koji su odselili u druge države i druge kontinente jedno vrijeme nisu mogli stupiti na svoj rođeni otok, nego su se s rodbinom nalazili na otoku Korčuli ili Splitu ili tako dalje. A znate, kad su naši bježali Lastovci, ne samo Lastovci, cijela Dalmacija, u onom sistemu se bježalo. Onda su oni išli u logore, italijanske logore, onda tamo su ih određivali. Bija Azija, Australija, nešto Kanada, Amerika, rijetko. I onda su se ljudi većinom dali u Australiju. Moja generacija je otišla sva u Australiju, kad su emigrirali ljudi. I ja kad sam bila 5 puta po godinu dana u Australiju, ja sam im rekla, ja vas nikoga ne volim. Zašto? Zato što sam ostala kao jedna grana sama na Lastovu. 60. godina, 62. ili 63. sad nemojte me hvatati za godinu, kad je zatvorena tvornica sirena prerada ribe, inače je bila dole, to je bilo zaposleno negdje 150 ljudi, tada je nastalo najveće iseljavanje s otoka. Danas mi u Australiji imamo 2 Lastova. Negdje oko 124 Lastovke udale su se za tadašnje oficire ili podoficire. Tako da je i na taj način jedan broj, dakle, njih pošlo, kad je vojska pošla odavle, a i tijekom premještanja tih časnika, jel, i dočasnika, tako da se na različite načine mjesto praznilo. Izolacija je bila cijeli otok, a izolacija je bila i zapadni dio otoka skroz. Taj dio tamo zapadni je bio u vojnom ingerenciji, ali oni su bili ti koji su vodili taj prostor kao vojni. Razumijete, nismo ga ići u ribolov, nismo ga Kad sam ja došla, radilo se za vojsku. Šila se vojna roba, međutim to je poslije kako je vojska počela pomalo propadati, više nije bilo puno vojske, sve manje i manje, onda se počelo šiti za Italiju, neki navlake, ne znam. Tako da je to poslije sve pomalo, međutim Uzor u Splitu je bilo sjedište. Tada je propalo, oni su nešto sasvim malo radili, to je bilo onda već kraj. Kraj priče. Bilo je tu, negdje do 100 žena radilo je. Pretežno su iz Bosne bile i Lastovke. Ja sam bila na biro, onda je direktor tražio radnik. Tamo sam završila srednju školu, u Zavidovićima sam predala na biro i onda me odmah, ne znam, nakon, ja ne znam, mjesec dana, pita, hoćeš li? Ja govorim, ajde, probat ću vidjeti i tako je. Nalazimo se na najudaljenijem naseljenom otoku na Jadranu, gdje je život današnji civilizacijskog svijeta je jako težak. Znači što god ti treba, moraš ići na kopno. A mi danas na Lastovu, evo, pogledajte okolo koje je to bogatstvo prirode i polja, imamo proizvode koji jednostavno trunu. Ljudi uberu onoliko koliko im treba, a drugo propadne. A onda sutradan, ne samo ljudi koji tu žive, koji se s time ne bave, nego i turisti i bilo ko idu u trgovinu kupovati ko zna hranu odakle. Trajektne veze nisu tako, dakle, povoljne, iako je otočka cijena daleko povoljnija nego gostiju koji dolaze. Gospodarsko stanje, dakle, možemo reći, uvjetovano je upravo tom udaljenošću. Ima ljudi koji se već bave vinogradarstvom, koji su stvarno poduzeli dosta aktivnosti u uzgajanju vinove loze. Teško je to prodati vani, iz razloga što najprije si daleko od informacija. Drugo, skuplje je. On mora, na primjer, prodati čovjeku po 5, hajde sad bez veze govorim cijenu, ali na primjer 5 kuna, on će ga kupiti u Splitu po 3 kune. Znači, prevoz je limitiran, limitira sve te cijene. Drugo, ne samo vino, nego i povrće, na primjer, bilo koje. Moj legalni veterinar je u Metkoviću.
Eto sad, vi meni recite kako ću ja prodati jedno janje ili putna sajam Lastovo Metković, primjer za Advarje, gdje je neki sajam stočni ili bilo kako ću se ja pokazati tamo. Jadrolinija bi nekako uskladila taj pristupak Lastovo, ne samo Lastovo, nego svi otocima. Ali veliki novac dati za Donja Lastovo, a kod njih tamo u Istri se može živjeti 2-3 dana sa tim novcem, po hotelima i tako dalje. I na kupa se i tako dalje. To je stvarno je teško i turistima i ljudima budit se u 3:30 ujutro, ići na brod, na katamaran 5-6 sati. Nije to jednostavno. Ovdje zapravo nema za kupit, ne znam, garderobu, mobitele, tehnologije, nema za kupit, ali mi nismo zaostali, mi to se nabavimo u Splitu, jel? Nekad ljudi dođu i onda se pitaju, wow, kako vi pričate tako dobro engleski? Kako vi ono imate? Pa Bože moj, mi smo otok. Kao, imamo televiziju, imamo internet, sve kao i drugi ljudi, samo što smo malo udaljeni. Nedostatak je, evo, ne daj Bože liječnika, evo, mala je išla na operaciju slijepog creva. Sreća, bilo je lijepo vreme, došao je helikopter, super, krasno, divno i ja sam prvi put u životu se provozao s njom. Pogled fantastičan, eto, to su nedostaci. Kad nema trajekta 2-3 dana, to je nedostatak, nisu ni to neke baš česte pojave. Ali nedostatak je u kontekstu toga, ne daj Bože da te nešto treba, mi rečemo, jel? Tada u to vrijeme. I što je život skuplji. Nije lako, znaš, ako imaš malu djecu, ženu koja ne može dobiti posao. Jer ti, na primjer, kad si u Splitu ili na kopnu negdje, onda čovjek može raditi, putovati 30 km sjeverno, južno, istočno, zapadno od mjesta boravka. Ti kad se na otoku, ti ako tu ne nađeš posao, tu ti ne možeš putovati u Split raditi, niti na Korčulu, niti nije drugo. To je posebna, vam reći, posebni uvjeti života. Puno je priča o otocima, stvarno puno, a niko ništa ne poduzima. Evo ja imam primjer, koliko god hoćete primjer, evo, Jadrolinija ima 3 broda sad koji dolaze na Lastovo. Tu ako uzmete po 2 posade, po 10 ljudi, to je 60 ljudi. Nema niti jedan lastovac, od banalnih stvari, on mora ići ili na stranca, ili nikad neće vidjeti ni kad će izaći natječaj, niti će ikad moći se školovati da bi se zaposlio u Jadroliniji, jer je to predviđeno za nekog drugog. Čujte, ljudi ovdje nema gdje se ni zaposliti ni raditi. Ovdje je čitavo zaposlenje, znate gdje, policija i tih par što rade u općinu dok ne idu u penziju, mjesta nema. Škola će se zatvoriti, doće dan kad će se ja naprekinuti jer nema đaka. Lasno se su vam ljudi koji žive od... koji su svaštari. I na posao, i na more, i u polje, svugdje ga ima. U zadnje vrijeme krenulo se malo i sa turizmom, u tom smislu otvoreno je nekoliko i OPG-a, tako da sad ljudi nalaze nekakve načine da iziđu iz onog mentaliteta državne plaće, policiji, u carini, parku prirode, općini i školi, nego uzimaju stvar u svoje ruke i organiziraju se, evo, kažem, u tom smislu turizam ipak nosi određeni pomak u standardu i imamo u zadnje vrijeme određeni broj obitelji koje se plaćaju posla sa OPG-om. Sada je oko 300 ovaca, sve skupa, što koza, što ovaca. Imam par krava, par magaraca i tako. Proizvodi se i sir u nekim količinama, sad je to sve neki, recimo, početci, iako se već bavim s tim sirom. Ali tu je puno posla. I ta janjetina se odgaja da bi se prodala na otoku, znači turistima, bilo komu ko dođe tu na Lastovo, svuda gdje se god može, ali ja imam neki cilj svoj, da se to sve zaokruži, cijela priča na otoku Lastovo. Znači, turizam na otoku Lastovo. Meni ne treba turizam u Zagrebu, ni ne znam, u Italiju, ni u Njemačku, ne znam gdje. Meni treba turizam na Lastovo. Ja tu se rodi, mislim se baviti koliko mogu i koliko mi dozvoli sve skupa sa ovim poslom se baviti, ali na otoku Lastovo. Znači, cijela priča da se zaokruži na otoku Lastovo.
ja vama ne bi nikad prodao neko loše janje, jer sam vas biti otjeraj se od toga. Znači neki loš proizvod, kad sam u ti gurnu, što turista zna što je jastog iz Lastova ili jastog iz Novog Zelanda? Zna turista, zato je došao na Lastovo. Nije došao na Lastovo da bi vidio sunce, mjesec i ne znam što. Došao je da kuša nešto, da se sjeća nekega dobrega detalja od toga, zato se i vraća. Većinom svi ovdje imaju polje i onda idemo, pomažemo roditeljima. I to je isto jedna super stvar, ne moramo kupovati, ne znam, povrće i voće, nego imamo svoje domaće. Uljara, poljoprivredna zadruga, loše radi, loše posluje. I s obzirom na to novo postrojenje, mogli bi imati vrhunska ulja kao i svuda drugo. Ali, pošto 99% je ta piculja, onda ljudi ne mogu je brat, nego jednostavno se čeka da sama odpade, kupi se u mašćelice, stavlja se u moru, u vodu, ko kako zna, iznalazi se danima, sedmicama ili mjesecima. I zato ne može ona jednostavno ni funkcionirati na taj način kako što funkcionira na drugim mjestima gdje se bere, gdje odjednom dođe tona maslina i odmah se preradi. Naša maslina je karakteristična. Mi pretpostavljamo osim Lastova da je nema nigdje. I sada mi kroz udrugu radimo DNK analizu da vidimo da li je stvarno ta maslina samo na Lastovo. Iako bude samo na Lastovo, bit će jako interesantna zbog toga što ta maslina ima jako visoke fenole, a sada nauka tvrdi da su ti fenoli ljekoviti, zdravi i tako da imamo tu svoju šansu gdje bi mogli, kaže, ne samo ulje za jelo, nego bi mogli koristiti i za lijek. Evo, mi smo poznati po maraštini, uz plavac kojeg ima svuda, mi smo naše područje poznato po maraštini, odnosno rukacu. Radimo, znači, direktno sa restoranima. Znači, krenuli smo od Cavtata do Vrhučke. Ne zapošljavamo sve, obitelj odradi, a kad je berba, onda prijatelj pomogu. To je problem u proizvodnji, a onda su problemi poslije dovesti sve na otok, repromaterija, pa sve to odnijeti sa otoka, troškovi, transport. Sadašnje stanje je tako da je i ta jedna zadruga, dakle poljoprivredna, koja je otkupljivala grožđe i maslinovo ulje, u stečaju. Danas od poljoprivrede više ne može čovjek raditi. Ljudi u poljoprivrednoj zadruzi su dali prije 5-6 godina grožđe svoje, prerad nisu dobili pare ni dan danas, neće, ja mislim, vjerojatno neće ga dobiti nikad, tako da i zadruga će se vjerojatno eliminirati, uništiti, zatvoriti, sve je uništeno na Lastovu i veoma teško živjeti. Najveći je problem usitjenosti vinograda, znači od početka kada smo krenili imali smo vinograde na 13 mjesta. I onda je to bio problem, kad odradite jednog do 13, zaboravili ste što ste napravili na prvom. Mi smo jedan hektar ukrupnili, a na tom hektaru ima 10 vlasnika, ako ne više, 10 vlasnika na jednom hektaru. Problemi su, što se brat prije rekao, usitnjenost. Znači male parcele, a zamjena na sve moguće način. Bilo zamjena, bilo kupnja, bilo iznajmljivanje. Imate ljudi koji će onda bez problema, pogotovo dijaspora, najviše radimo rodbini. Najveći je problem ukrupnjavanje zemljišta, ne meni, nego tako reći svima koji se bave s poljoprivredom, pogotovo zbog toga što imovinski pravni odnosi nisu sređeni i nemaš s kime pregovarati. Jednostavno ti se ne možeš nikim ni dogovoriti, ni pregovarati, ništa, zato što on nije direktno vlasnik tog zemljišta, nego to su neki djedovi, pradjedovi i parcele su rastavljene na puno malih čestica i tako da svak te može kočiti u nečemu, a niko ti ne može u stvari izići u susret da ti proda, pokloni, zamijeni ili na bilo koji način. Tako je uglavnom u svim obiteljima na cijelom otoku. I crkva je tu da na neki način bude na usluzi, ne samo u duhovnom pogledu, nego i činjenicom da je tijekom povijesti naslijedila u ostavštini dosta parcela zemlje. To rado daje domaćim ljudima da ako je graniči sa njihovom parcelom, da je slobodno obrađuju uz minimalnu naknadu. Znači, trebalo bi nešto učiniti da
ta zemlja koja je plodna da se iskoristi, kao što sam spominjao mnogima u razgovoru, da se parcele ukrupne, da se naprave neka istraživanja agronomska, koje kulture bi uspijevale najbolje, pa se povezati sa tvornicama, sa farmacijom za ljekovita bilja i tako dalje. Bila je inicijativa pa ljudi koji su prepoznali Lastovo kao prirodnu ljepotu, krajobraz, floru i faunu, kulturnu baštinu, povijest. I to je sve išlo u cilju proglašenja Lastova parkom prirode, a stvar je ubrzala inicijativa jedne grupe ljudi koji su htjeli tu napraviti kamenolom. Park prirode zapošljava 10 ljudi, što preko ministarstva, što na vlastitim sredstvima, kroz cijelu godinu, a ljeti još 10 ljudi, sezonaca, znači naplata ulaznica, čišćenje plaža. Tako da je to, što se tiče broj stanovnika na otoku, popriličan broj. Što se tiče poljoprivrede, čak mislim da je dobro da je park, jer se može reći, ovaj proizvod je narastao, se proizvode u parku prirode. Ali to neko ko se bavi s poljoprivredom mora htjet, mora željet i mora napraviti da to iskoristi kao potencijal. Pomogli su nešto malo, ali to je sve malo, te kapu moru. Ja jedini imam legalno zabavljanje i uzgoj stoke na otoku. Kad bi bilo malo sluha od bilo koga iz ministarstva i ovih onih, a ministarstvo moje je par prirode, tu meni počinje ministarstva sva. Ja nemam vremena za po Zagreb. Park prirode bi trebao za mene poći u Zagreb, za bilo kojega stanovnika otoka, ako ga nešto interesira u smislu papirologije, projekti, ovoga, da oni to nešto napravu, odradu, pomožu, riješu nešto. Da nije parka prirode, onda bi neko mogao sagraditi nešto što je van gabarita prostornog plana, ali s obzirom da tu nema građevinske inspekcije, ako niko ne bi reagirao, to bi prošlo. Ako je park tu, mi reagiramo kao park prirode i to neće proći. Znači, nije stvar ni strožije, ni manje strogo, nego stvar je samo, ajmo reći, još jedna institucija koja će kontrolirati te već postojeće zakone. Negativno, osim što je otok udaljen, smatram, dakle, jedan mentalitet shvaćanja i politike i drugih struktura kad je neka sredina brojno malena i neznatna, onda stvara se zaključak da i nije važna. Malo je presim zato što je teško živjeti u biti, zato što ako on ide poštar i sad dođe iz posla, trči u ribe. Ide iz ribe, onda u poljoprivredu, ako uspije. Uvijek nešto, ja. Znači, da preživiš, moraš imati sve. No, pravo rečem, sve gore i gore prema tome. Ne vidim ništa, neko poboljšanje za ovaj otok. Vidim samo da ide sve nazad, sve gore i gore. To vam mogu reći otvoreno. Svake godine nas je sve manje. I sad, vi odredite budućnost. Mogli bi te gledati svjetlu budućnost kad bi svake godine nas bilo sve više. Ali ako nas je svake godine sve manje, budućnost je malo teško prognozirati. Drugo, kad sam ja išao u školu, bilo nas je u školi do 150. Sad meni sin ide u školu, ima i 50. Ha, pa zimi se osjeti ta jedna, onako, pasivnost, manje ljudi, sami oni primjećuju, sad se vidi koliko nas ima i tako. Život zimi je ovdje, a težak je, nema baš ljudi i malo je iskreno depresivno, a ljeti sam zadovoljna, iako bi to moglo biti i bolje. Dolaskom u školu zamijetio sam mali broj učenika. Sada ima ispod 50 učenika u svih 8 razreda. 6 učenika je napustilo 8. razred, a ove godine je upisano u prvi razred 9 učenika. Tako mi da mali pozitivni pomak naprijed. Jer škola do 33. godine nije bila ova.
Dakle, bila je na različitim mjestima u mjestu Lastovu, međutim, dolaskom Italijana, Rapalskim ugovorom, znate da je Lastovo pripalo državi Italiji, oni su zgradili ovu osnovnu školu i 1933. godine ona je puštena, dakle, dozvoljen boravak učenicima ovdje. Ja ću vam reći možda vama najinteresantniji podatak, a to je da školska godina 1938-1939. najveći broj djece je bio 271 učenik. Pa znate što, kad gledate našu školu, koliko god je dolazio razne ljude, tako uvijek su govorili da je to super škola, da je napravila Italija, da je odlična i tako. Ali moram naglasiti da je država, ministarstvo, koli uvijek ima razumijevanja. I sada gdje postoje u jednom razredu 4 učenika. I to u jednom razredu predmetnom gore. Sve učiteljska nastava nema spajanja. Do 4. razreda su učiteljice, od 5. razreda su predmetni učitelji. Svaki predmet ima svog profesora. Tu je negdje zastupljeno je 90% stručno, a 10% je nestručno zastupljeno učitelja. Tu se raspisuju natječaji svakih 6 mjeseca, nažalost niko se ne javlja. Odlazak djece koja završe osmogodišnju školu u Split, Trogir, Kaštela ili na otok Korčulu, to sve iziskuje njihovo odvajanje od obitelji u preranoj dobi, što nosi sa sobom određene sociološke probleme s kojima se oni susreću u velikim gradovima i sredinama koje ne poznaju, tako da roditelji imaju dosta neprilika sa svojom djecom. U početku je bilo jako teško, jer smo mi sami poslani od roditelja zapravo u Split i moramo se sami brinuti o sebi. Srećom, ja sam imala sestre pa su mi one pomagale dosta i one su isto ovdje išle u osnovnu pa onda u Split u srednju. Pa bilo mi je lakše, ali nije jednostavno razvojiti se s 15 godina od roditelja i onda se sam brinuti zapravo o sebi. Ja sam došla u školu od 700 ljudi, a nas je bilo 60. U razred od 30 ljudi, a bilo nas je 8. To mi je nekako bilo sve malo čudno i novo. A i naravno bez roditelja, roditelji sve obavljaju. Mama pere robu, kuha, sve, a onda ti moraš to obavljati sam. Kad odete u Split vidite koje su nove mogućnosti grada i otoka i onda uspoređujete to što vam više odgovara, koje su bolje stvari grada, koje su bolje stvari otoka, također i loše strane isto postoje. To se ne može izbjeći situacije sa drogom i kriminalom, to je jako, jako zastupljeno, od uvijek bilo, ali postotak je dosta velik. Recimo na 10 djece s Lastova sigurno će 4 biti onako dosta u svemu tome. Dijete od 14-15 godina ga baciš negdje u neki svijet. Mora se snalazi, moraš se ti snalazi, moraš dodatna sredstva iznaći. Problem je, ali onaj ko uspije da mu se dijete vrati živo i zdravo u svim pogledima je napravi pravi posao. U prvom razredu sam išla skoro svaki vikend doma, a u 4. razredu ne idem doma. Muška djeca se većinom vraćaju. Ili završe srednju ili ne, pa se vrate ovdje i onda rade neke poslove, dok se cure većinom udaju negdje vanka. Ne mora se vratiti svaki, ne mora biti pravilo da se cure ne vraćaju ili da se vratu. Znate što, kad dođe na otok treba nešto raditi. Nije sezona 2 mjeseca i od čega ćemo živjeti 10 mjeseci. Mladi, ludi, mora se s nečim zabaviti, mora izaći, mora se. Na Lastovu imaš to što imaš. Nemaš ni kazališta, ni kina, ni zimsko, ni ljetno kino. Recimo kama, idemo opet svatko 10 sklepova. Sklepova? Sklepova. Deset. 4 sedmi. S tim da radite, 1, 2, 3, 4. Inače sam zaposlenik u banci. Trenutno sam na porodinom. Rodila sam 3 djece. Dok nisam u banci, onda iskorištavam ova nekakva između vremena što imam da pokrenem to džudo. To je ono što mi je falilo ovdje na otoku. Trenirala sam taj sport i bila sam i još uvijek sam veliki zaljubljenik u njega. Imala sam nekakve te svoje sportske rezultate koji i nisu toliko važni koliko je važno ono što sam ja doživljavala u tom sportu i htjela sam to donijeti ovdje na Lastu i prenijeti djeci. Gledajte me vama.
A i kad završi ova osnovna škola, djeca kasnije idu iz Lastova, nisu tu. Znači onda kasnije imaju već tu neku poveznicu sa tim trenerima koji su u Splitu, tom djecom koje su u Splitu jer su tu već se sklopila dosta prijateljstva. Tako da kad odu u Split nisu sama više. Imaju opet i taj judo klub sada tamo. Ako bismo željeli vidjeti ono najbolje od Lastovaca i Lastovki, treba doći za taj poklad i vidjeti koliko su oni ujedinjeni, koliko jednim dišu za taj poklad i to je nešto predivno. Mi to rečemo poklada, neko to kaže karneval, mada poklad Lastovski nema nikakve veze s karnevalom. On vam inače počinje, znači, 17.1. to je blagdan Svetog Antuna i traje sve do Pepelnice. Ali kako je to sa ljudima, vele, to je jedan događaj na toku, zimski događaj, gdje se zabavi, gdje se bonči, gdje se baš ono, a s tim je i neka dobra tradicija koja je u ljudima, baš nekako tradicija, ti, to je neki, nije to od karneval, ko karneval šetamo se pa se pričamo, možete vidjeti malo na ovi, ima tu cijeli red događaja, tako da znači od Svetog Antuna 17.1. ima događaj koji se redao, tradicionalni događaj, druženje, pjevanje, halekanje, tamo to sve uz Ljericu, recimo to plesanje, to kolo, to sudjelovanje u temu, jer tu govorim, to je ples koji treba odradi, koji se pleše, koji se prezentira ljudima, bala se za svoj gust, ali ljudi dođu i gledaju, bude tu ljudi za tih tri dana, bude tu ljudi, pa Lijepi apartman se u mjestu svi napune. Samim dolaskom i prolaskom kroz mjesto zamijetio sam puno krovova, znači puno domova, puno kuća, pa se očekivalo i dosta žitelja, međutim nije tako. Dosta tih kuća su prazne, iseljene, zapuštene. Iče je 14. stoljeće, po zaštiti je regionalnog zavoda spomenike kulture Zagreb. Prvi vlasnik je bio Dobre Dobričević. Oni su kao prva familija, četiri familije koji su prve doselili na Lastovo. To su bili, ja mislim, Dobričevići, Antičevići, Antice, Ive i Lešić. Najprije su živjeli, recimo, ranije godina, meni ti pradjedovi koji su se doselili kao prvi. Onda su bili dva svećanika iz ove kuće, od koje je moj tata naslijedio od ovog drugog svećanika, naslijedio u kuću. Ja sam se rodila u ovoj kući, da. Oni su je stavili pod zaštitu, ali uopće ne vode brigu o toj zaštiti. Nikad ništa nisu ni napravili, ni da se napravi, ni da se bilo što popravi. To sve je na nama, eto. A ovaj Stropova je kad je bilo 61. potres u Makarskoj, tada je bio potres i tu. I onda je taj strop popucao skroz. A ovo nam je upropastio, jer ovdje nije bilo svjetla. Upropastio nam je ovaj koji nam je stavlja svjetlo. Mi nismo bili tu, mi smo bili na poslu, on je došao za vrijeme, mama mi je bila kući, i mjesto da ide u Šufit gore, u podkrovlje da ide, da se spusti na sredinu, on je ovo, tu kad je tu, da dođe do sredine. Ima recimo na vaza, on je... Na tamo u čošku. Bile su dvije i tražili su mi ih iz Arheološkog muzeja. U Splitu da će mi dati još onda ranijih godina, da će mi dati za svaku 500.000 onda od naših dinara, da ih neka prodam, nisam tila. Bile su dvije i jedna se razbila.
Najbolje je što je lijep otok. Što je otok još neuništen. Sačuvaj svoju prirodu, ljepotu, podmorje sačuva. A što bi izdvojila kao najljepše? Slobodu, mir, igre, bezbrižnost, to bi izdvojila. Najbolje je to što možeš organizirati svoj život, onda obiteljski život, život s djecom, da ih odgajaš kako ti želiš, a ne ulica, kafić, disko ili društvo. Danas sutra će oni ići u srednju školu pa će imati prilike i taj život vidjeti. Jednostavno, najbolje u svom tome što ti možeš posvetiti vremena. Imaš vremena, znači, i za sebe i za njih, bez obzira na cijeli posao, znači koliko se radi. Djeca su uvijek s menom. Ja s djecom, ja malog sam kolicima, ja bi došao ovdje, stavio bi ga po stablo i ja bi razamaslim. Eto. Ja gledam na najpozitivniju stvar što je sve još uvijek malo, pa kako bi rekao, nekomercijalizirano. Sve još uvijek divlje. Još uvijek je, ima dosta netaknuti otok i dosta čist i i s time bi se mogla napraviti jako dobra reklama u Hrvatskoj za turizam, također i u svijetu tako dalje. A loša strana bi bila ta što se ta reklama ne želi napraviti. Ta reklama se nekako ne potiče previše. Kad se želi pokrenuti nekakav projekt, to se ide jako sporo, iako ima Lastovo jako, jako velikog potencijala za to, ali to se baš ne potiče. Još bih istakao jednu pozitivnu crtu što se tiče ljudi koji ovdje žive, da su oni zaljubljeni u svoj otok, da ga vole i nastoje čuvati. Ja vjerujem da će do vrijeme da stvarno Lastovo se pokrene iz ovoga. I da će Lastovo postati ono, kako su ga, rekao sam u razgovoru prije, da će postati carski otok, kao što su ga Rimljani nazvali. Ja to vjerujem duboko u to i vjerujem da će ovaj otok procvasti. Možda ne za narednih 2, 3, 4, 5 godina, ja vjerujem jedan prosperitet ovog otoka, jer on stvarno ima sve mogućnosti. Sa svojom kulturnom baštinom pokla, sa svojim akvatorijem, sa svojim otočićima, sa svojim poljima, crkvama, vjerujem da ima jednu veliku perspektivu.